kreator gaming ProCup donose vam Kaspar Papir, Graffiti Becker, Pako, materijali za reklame. Staza Suzuka u Japanu kroz povijest je često bila lokacija na kojoj su se rješavala različita automoto prvenstva, a kao peta od šest postaja Creator Gaming Pro Cupa dalo se nagovijestiti da bi i u ovom slučaju mogla igrati važnu ulogu, posebno uzmemo li u obzir činjenicu da su uoči utrke dvojicu vodećih vozača u poretku, Davora Sertića i Marka Devčića, dijelila samo dva boda. Prije Suzuke smo imali dva boda prednosti, dali smo sve od sebe, znači da se pripremimo kako treba, da stignemo na stazu spremni. Nismo imali nikakvih kalkulacija, stoga smo jednostavno rekli da ćemo ići po dobar rezultat, odnosno potencijalno po pobjedu ili drugo mjesto. Za ovu utrku se pripremao kao i za svako drugo do sad, bez ikakvog pritiska. Sve o svem tijel, znači prioritet je bio da pokrijemo Marka Devčića, da završimo utrku ispred njega, da probamo povećati tu prednost. Suzuka je napravljena kao testna staza Honde, a iako naši profesionalni vozači voze Porsche 911 RSR, njihovo je vozačko umijeće itekako testirano. Stazu karakterizira specifičan oblik osmice i škakljivi dijelovi poput legendarnih S zavoja, Degnera ili pak brzog 130R. Sve zamke otkriva i demonstrira naš stručni sukomentator Mario Mešanović. Krenimo. Prvi zavoj dijeli se u dva segmenta i nemojte nipošto previše riskirati na ulasku u prvi segment, nego pripremite auto kako biste iz drugog segmenta izvukli maksimalnu brzinu. Koji vas onda vodi ka ulazu u poznatu Suzuka zmiju, gdje obavezno pratite unutarnje pasice. Ovdje možete malo proširiti jer staza dozvoljava da se ponovo vratite hvatanju tih unutarnjih pasica. Osobito ovdje, na izlasku iz zmije, pripazite da ne odete široko jer ovaj tu pjesak i trava ne opraštaju. I dolazimo do dva Degner zavoja. Zapravo meni vrlo teško jer me uvijek navuku da tu pokušavam previše i na kraju češće izgubim vrijeme. Najvažniji je kvalitetan izlazak iz Degnera, a ne ovako izgubit brzinu i nakupit puno pjeska i trave baš pred najsnažnije kočenje na stazi i kad trebate ubrzavati iz najsporijeg zavoja na jedan od jačih pravaca. Ali ne smeta, jer želimo simulirati što realnije kvalifikacije i sav pritisak i sve greške što se događaju i vrijeme na kraju i nije ispalo loše. Dolazimo na veoma poznati spun zavoj, pripazite da cijelo vrijeme održavate automobil u laganom skretanju, u luku i nemojte ga izravnavati jer ćete izgubiti taj idealni balans. Slijedi pravac prije poznatog R130 zavoja, jer pokušaj pretjecanja su veoma opasni i uzbudljivi, ali bolje je prilikom skretanja samo lagano pustiti gaz kako biste bolje usmjerili auto i pripremiti sve za klasični napad u jednu klasičnu šikanu. Korisno je zakočiti što kasnije, unijeti što više brzine, ali ipak najvažnije od svega je kontrola u sredini šikane kako biste maksimalno ubrzavali iz nje. Do vašeg vlastitog rekorda na Suzuki u Porscheu 911 RSR. Mislim da je bila najteža utrka do sada. Svi smo imali probleme sa izlijetanjima, sa gumama i na kvalifikacijama i na samoj utrci. Bilo je okretanja. Staza Suzuka nikad mi nije bila draga jer nije fluidna i nikako da pogodim neki tempo da to ide bez grešaka i proklizavanja. Koncept svake utrke Creator Gaming Pro Cupa, službenog hrvatskog natjecanja u digitalnom motorsportu na platformi Gran Turismo, sad je već dobro poznat. Kvalifikacije u trajanju od 10 minuta i utrka u dužini od 100 km, odnosno u slučaju Suzuke 18 krugova. Prvi put od početka kupa do prve startne pozicije stigao je Ivan Pulić.
Njegov najbrži krug bio je 1.58.513, 0,2 brži od Sertićevog, koji je osvojio drugu poziciju. U drugi startni red smjestili su se Niki Belohradski i Ivica Marić, dok je Devčić zauzeo tek peto startno mjesto, pored Hrvoja Utovića, kojem je to bio najbolji kvalifikacijski rezultat do sada. Kvalifikacije su išle baš kao što sam i isplanirao. Prvi put sezoni se sve potrefilo, odmah nakon 3 minute sam napravio vrhunski krug i vidjeli ste, ušao sam u boks, tako eto. Mislio sam u tom trenutku da stvarno nitko ne može skinuti moje vrijeme, to se pokazalo i prezadovoljan sam bio odrađenim kvalifikacijama. Dosta sam zadovoljan svojom vožnjom, prvenstveno na mjerenju vremena vozio sam dosta dobar krug, s time da nisam bio iza nikoga u zavjetrini, ostvario treće vrijeme. To je dosta, dosta dobra pozicija za sami start utrke. Na kvalifikacijama nisam nikoga uspio hvatiti za zavjetrinu, da se probim na čim bolju startnu poziciju, ali eto, uspio uhvatiti zadnji krug na suho da bude brzi i skinuo Darija za 0,02, kaj je bilo dovoljno za 7. startnu poziciju. Start utrke prošao je vrlo korektno, Pulić je sjajno startao i sačuvao vodstvo, a Belohradski se probio ispred Sertića. Devčić je imao dobar start, zaradio poziciju, čak napadao i Sertića za 3, no morao je popustiti i vratiti se iza Sertića i Marića. Na 6. mjesto ubrzo se probio Dario Šamec. Utrku sam startao dosta dobro, već imam paž dao, ja sam bio u borbi za 3. mjesto, ali pošto je to dio staze gdje nije baš lako preticati, bila je manja gužica i kako sam odlučio malo pustiti gas, i eto, se vratio na to 5. mjesto s kojeg sam startao. Par krugova situacija je bila relativno mirna, a onda je krenuo kaos. Spomenimo samo neke od situacija. U 3. krugu Devčić gubi kontrolu u prvom zavoju, a time i korak za vodećom skupinom. 4. krug, zavoj 130R. Sertić ide preko vanjske pasice, gubi stražnji kraj automobila i udara u zaštitnu ogradu. Nakon toga otišao je u boks i vratio se na stazu kao 9. Na čelu su Pulić, Belohradski i Marić, no potonja dvojica imaju izlete van staze, u oči i u posljednjoj šikani 6. kruga, a onda niti pola minute kasnije, vodeći Pulić leti van staze u prvom zavoju. Pravoj zbrci pridonijeli su i ulasci u boks. Vozači iz vodeće skupine uglavnom su se odlučili za 2 zaustavljanja, s izuzetkom Belohradskog koji je u boks išao jednom, a kad su svi odradili promjene guma i doljevanje goriva, postalo je jasno da se Sertić izvanredno oporavio od ranije nezgode, te nizom dobrih krugova uz seriju pogrešaka njegovih rivala dočepao vodeće pozicije. U završnoj fazi utrke problema više nije imao i stigao je do 3. uzastopne pobjede. Nije išlo sve kako se činilo, znači, po planu. Znači, kraj 4. kruga, napravili smo grešku 130R. Na izlazu zavoja sam do tako onaj tepih, auto proklizao, jednostavno sam završio sa stranu pjesku. Sreća ono je da je to bio kraj kruga, da sam odmah mogao ući u boks, promijenio sam guma, promijenio ovaj nalje gorivo. I tu sam onda promijenio taktiku i jednostavno štedio guma i gorivo više manje kroz ostatak cijele utrke. To me na kraju omogućilo da izađem na prvu poziciju nakon određenih boksova ovih drugih ostalih momaka. Zahvaljujući ponajviše njihovim greškama sam uspio, znači, doći na prvu poziciju koju sam onda branio za njih 7 krugova. Eto, znači, pobjeda. O drugom mjestu odlučivali su Belohradski, Marić, Pulić i Devčić. Niki je upao u probleme jer su mu gume bile potrošene, a Marić je na jednom kočenju pogodio stražnji dio Pulićevog Porschea koji je završio van staze. Na cilju Marić drugi, Devčić treći, Šalec na koncu ispod radara do 4. mjesta, Belohradski 5., Pulić 6., Šamec 7. ispred Slade, Utovića, Egića i Borovca. Tehničke poteškoće zaustavile su ovoga puta Stiperskog, Blažutića i Dubroju. Utrka u kojoj se zbilo sve i svašta, svi koji su gledali totalni show na stazi. Nema
u principu vozača u top 5 koji se nije izvrtio, izletio ili nešto slično, ovoga, neki eksces da se na stazi nije dogodio. Uzbuđenje do samog kraja utrke, evo, ja sam išao na taktiku jednog izlaska u boks, znači samo na jedne gume i full tankanje i vožnja do kraja utrke. Sve u svemu, sve je išlo po planu do dva kruga prije kraja kada sam ostao bez guma, praktički sam se vozio zadnja dva kruga na žicama i to me koštalo postolja u Japanu. Sve u svemu, odličan nastup, dečki su super brzinu pokazali. Prvi zavoj utrke, glatko, polako, s vanjske strane, upravio se za jednu poziciju. Nakon par zavoja došao sam Devčića, bili smo na par sto metara paralelno. Ja s vanjske strane, zbog čega sam promašio točku kočenja i malo prošao po pjesku, pa sam izgubio nekoliko pozicija. Nekoliko ih je odustalo zbog internet veze. Bilo je nekoliko kontakata izlijetanja ispred mene kad mi je išlo u korist. Zadnji krug, predzadnji zavoj, sam prošao Nikija jer je, mislim, išao samo na jedan pit stop, pa su mu gume bile dosta loše. I eto, na neku sreću, nenadano, četvrto mjesto. Najbolje do sad, a ja prezadovoljan. Složit će se svi da je Marić zaslužio vremensku kaznu za incident s Pulićem, no unaprijed je dogovoreno da nakon svake utrke vozači imaju dužnost prijaviti eventualne sporne situacije o kojima bi onda odlučivalo Oko Sokolovo, odnosno Niko Pulić. Budući da prijavljenih situacija nije bilo, poredak je ostao isti. Završio sam na drugom mjestu, iza Sertića. Ne bih rekao da je baš zasluženo zbog mog udaranja Pulića na samoj šikani na kočenju. Kasno sam dosta kočio, imali smo razliku vjerojatno u samim gumama. Kočenje u zavjetrini iza drugog auta je dosta teško, nije bilo normalno namjerno. Vidim da je bilo dosta prognoziranja, hoću dobiti kaznu ili neću, ali Pulić se nije žalio na taj udarac i nisam dobio kaznu. Što se tiče borbe sa Marićem, eto, odlučio sam ne uložiti prigovor, iako je bilo evidentno da je udarac bio bezazan, mislim, u zadnji kraj, ne znam koji je bio cilj, nije ni bitno, ali odlučio sam ne poslati prigovor jer ne želim biti taj koji će rješavati prvenstvo između Sertića i Devčića. Ja sam sve znamo reći, skoro pa sigurno treći, tako da eto, to je bila neki razlog zašto nisam poslao prigovor. Okolo Sokolovo, vam želi dobar dan. Šteta što na ovoj utici nisam imao posla, a to je isključivo zato što vozači u zadanom roku nisu prijavljivali, iako je bilo za mene posla. Predlažem za iduće natjecanje i prvenstvo da se imenuje direktor utrka i race control. Tako da bez obzira da li vozači žele ili ne žele prijaviti, da napravimo stvarnost kao što se to događa na pravim natjecanjima. Ovakav rasplet na Suzuki znači da Sertić ima 115 bodova, 9 više od Devčića uoči finala sezone. Pulić je treći s 81 bodom, Marić ima 61, Belohradski 60, Šalec 48, a Šamec 47. Trenutno u borbi za naslov, Sertić mi sad bježi 9 bodova, što znači da bi ja sad finalnu utrku trebao pobijediti i on bi trebao završiti na četvrtom mjestu, što naravno nije neizvedivo, ali s obzirom na Sertićevu formu koju je pokazao kroz cijelo prvenstvo, mislim da će to biti poprilično teško. Sad imamo 9 bodova prednosti, trebamo treće mjesto za svoj naslov, ali nema kalkulacije, znači da idemo na Dragon Trail. Ciljamo pobjedu, potrudit ćemo se, trening je upaljen, tako da potrudit ćemo se stvariti dobar rezultat i probati sa stilom završiti cijelu sezonu. Tako da
Vidimo se na Dragonu. Finale kupa vozit će se na stazi Dragon Trail Seaside, virtualnoj stazi smještenoj u hrvatsko okruženje, a zahvaljujući Kreator Gamingu kao organizatoru i tvrtkama partnerima Kaspar Papir, Graffiti Baker i Pako, utrku možete pratiti na Kreator TV-u ili YouTube kanalu Kreator TV-a u nedjelju 10. svibnja od 14 sati. Napeto je s bodovima, zadnja trka i zanimljivo bude sigurno. Pošto sam u ukupnom poretku ispred Šamica za jedan bod, nadam se i potrudit ću se da se ponovi rezultat sa Suzuke, a možda čak i bolji. Tako da navijajte i gledajte nas na Kreator TV-u i njihovom YouTube kanalu u nedjelju u 14 sati i vidimo se. Očekujem zanimljivu utrku u kojoj neće nitko otići jako daleko naprijed. Trebali bi u principu biti kolone vozača, takozvani vlakić u kojem će se voziti i odvijati borbe. U svakom slučaju nadam se da će to biti jedan pravi spektakl za kraj ovakvog kupa i da će gledatelji uživati u scenama koje će uslijediti. Što se tiče Dragon Triala, ne mogu prognozirati kako će završiti. Pripremat ćemo se kao što se pripremamo za sve ostale utrke, trenirat ćemo. Na toj stazi možeš biti 15 kruga prvi, u 16. krugu možeš u šikani dotaknuti zid i možeš izgubiti to prvo mjesto jako lagano. Tako da ne mogu prognozirati ko bi bio prvi, može biti onaj zadnji prvi na kraju. Dragon Trail, posljednja utrka prvenstva, mislim da je to stvarno jedna dobra utrka, široka je cesta, tu neće biti puno naguravanja, ja se nadam, tako da će fair play i brzina pobijediti. Prvenstvo je otvoreno, prvak se još ne zna, ni klubski, ni pojedinačni. Meni treće mjesto isto nije sigurno, tamo negdje u sredini poretka vodi se velika big bitka, tako da sigurno nas čeka jedan uzbudljiv vikend, to je uzbudljiva utrka i sama završnica prokupa. I evo za kraj, Dragon Trail Seaside, izmišljena staza, ali nama je zanimljiva zato što je smještena u Hrvatskoj, tako da eto, i ove nedelje budite s nama i pogledajte finalnu utrku Kreator Gaming prokupa u Hrvatskoj. Kreator Gaming Pro Cup donose vam Kaspar Papir, Graffiti Baker, Pako, materijali za reklame.